Dobrodan, ja sam na Dobrodošli na moj kanal Umjetno življenja. Vikend je, znači danas, današnji video su vaša pitanja i odgovori slobodnim stilom. I fokusirati ću se, znači, na djecu iz toksičnih obitelji. Nekako smo, nekako smo u tim temama ovih dana. Znači... Hvala vam za sve komentare što ste mi ostavili. Ima puno, puno vrijednih komentara. Međutim, jedan sam izdvojila zato što objedinjuje. Znači, to je jedno pitanje koje objedinjuje i baš gađa ono što se kaže, baš gađa u sredu onoga što je bitno u ovim spoznajama ako smo u temi toksičnih obitelji. Znači, komentar je, kaže Dušica Jović, znači, hvala za pohvale, samo pitanje jest kako djece izlaze iz ove dinamike i nametnutih uloga, na koji način se treba boriti kako prevazići sva emotivna stanja, bol, bez, frustriranost, ljutnju, koja se javljaju još i više kada se osvijesti dinamika. Znači, tu govorimo o dinamici u toksičnoj obitelji, o dinamici e, crna ovca i e, zlatno dijete. Jel? Također, ja tu želim istači e, e, jako dobre komentare od e, Dunč i Leonore Nore. Hvala za to. Znači, kada otvaraju pitanje znači, što se događa kada u familiji je više od dvoje djece, ja se tu mogu nadovezati e, što se događa kada je u familiji jedno dijete. Znači, život je jako dinamičan i sve su uloge moguće. Sve su kombinacije zapravo moguće. Pitanje je što se događa sa ulogama koje se pripišu i nametnu unutar ovih kombinacija. Znači, ajmo nekako redom. Znači, ako govorimo o nametnutim ulogama, Rijetko. Znači, ja kada govorim ili kad čitate literaturu, znači kada se opisuju zlatno dijete i crna ovca, to uvijek bude jedan strogi opis, jasan opis sa jasnim granicama i sa jasno definiranim ulogama u stvarnom životu ako i vi pogledate znači primjere koje znate ili koje ste doživjeli rijetko je slučaj da su ove uloge toliko jasno izdiferencirane i da su granice toliko jasne što time želim reći stvarni život je vrlo vrlo dinamičan dinamika unutar toksične obitelji je vrlo podložna promjenama i te promjene zapravo ovise o fakat, o raspoloženjima i emotivnim stanjima osoba u moći. To su znači, toksični roditelji, bilo da se rade, neovisno o poremećaju unutar klaster bija. E, to u praksi znači da e, nerijetko se događa da e, zlatno dijete postane crna ovca, pa onda opet postane zlatno dijete, pa ne znam, jedno dijete napusti familiju i ode, znači izađe iz te dinamike, onda ako je to bilo zlatno dijete, onda ostala crna ovca može postati zlatno dijete, pa zlatno dijete postane crna ovca. Ja mislim da je to uh, Eleonora rekla, nemojte se ljutiti, neko je rekao da je tako bio zlatno djete pa je postalo crnovce. To je jako čest slučaj i svaka čast za to zlatno djete, jer zlatno djete se e, mnogo teže izvuče iz ove dinamike zato što je uvjetno rečeno, jel preferirano. Znači, šta ja sad ovim hoću reći? Znači, te granice često nisu toliko jasne i same uloge nisu uvijek toliko jasno diferencirane i one se mijenjaju. Znači, one se stalno nešto mijenjaju i prožimaju i stvarno situacija ovisi o, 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 o emotivnom stanju, znači roditelja u moći. Samim tim, ako imamo troje djece sa u slučaju i istina u slučaju kada se radi o vrlo jasno diferenciranim ulogama onda srednje dijete jako često i bude izgubljeno dijete na onaj način da ne umije naći svoje mjesto unutar obiteljske dinamike i stalno ajmo reći, meandrira između jedne i druge uloge i meandrira između one prerane zrelosti i one zakašnjele zrelosti i razmaženosti. Ali zapravo nikad sebe ne nađe i na taj način ako, ako djete se na neki način usmjeri, ono možda ima najbolju šansu da se izgradi. Zato što ako to dijete uistinu nauči kritički promišljati, ono će brzo naučiti kako izvući najbolje iz jedne i iz druge uloge. Odnosno kako je naučiti najviše iz jedne i iz druge uloge i na taj način se izdići iz toga. Tako da onda mi imamo onu situaciju da izgubljeno djete zapravo je sve samo neizgubljeno. Znači, ali šta ja zapravo svime ovom hoću reći? Život je toliko dinamičan da u istinu, e, e, nažalost, mi gotovo nikad nemamo crno-bijeli scenarij, nego mi obično imamo sve nijanse sive, što vjerujem i sami, jako dobro znate. E, poanta je i sad ću doći na, na, na pitanje dušici, na dušicino pitanje poanta je kako se izdići iz svega toga znači vi ako ste dijete odraslo u toksičnoj obitelji u istinu, prije svega najteži dio jest osvijestiti i prihvatiti da je vaša obitelj toksična, da ono kako ste odrastali nije normalno. E, znači, osvijestiti i prihvatiti da e, u normalnim obiteljima se stvari ne rješavaju na način kako se rješavaju kod vas. E, osvijestiti i shvatiti da ono što ste vi mislili da je sretno djetinstvo je zapravo daleko od sretnog djetinstva, osvijestiti i shvatiti da nije normalno da se vi plašite reći šta mislite, da nije normalno plašiti se, povjeriti se svojim roditeljima, da nije normalno stalno biti izložen kritici, da nije normalno e, stalno biti u nekom grču i napetosti i zapravo nikad ne imati onaj istinski osjećaj radosti životu. Jer, sad ovo je mala digresija, ali ako mene pitate, znači ovo je baš, baš moje osobno mišljenje, e, moj osobni doživljaj, e, šta je najdestruktivnije sa u, za, u, u, u odnosima sa ljudima iz klasterbija. B-a. To što klaster lju, B ljudi, znači ne samo narcisi, ali narcisi su tu u istinu vodeći zato što oni u istinu sve moraju usmjeriti sebi, je to što ti ljudi vama, u vama ubiju svako svaku radost života, svaku radost životu. Znači, vi jednostavno postanete šuplji jer vas oni, znači oni i sise iz vama, stu, jod vivre. I to je po meni najstrašnije kroz odnose s narcisima. Isto tako to vam je indikacija. Ako u nekom odnosu se vi stalno tako osjećate, onda malo propitajte taj odnos, jel? Znači kako se izdići iz toga? Kažem prvo i osnovno osvijestiti i prihvatiti da vam je obitelj toksična. To je to je prvi korak. Bez toga vi ne možete ići dalje. I onog časa kada vi to osvijestite, vi ćete to jako teško prihvatiti jer obitelj je Nešto što nam svima treba biti oaza mira i, i, i izvor sigurnosti. I vi kad to nemate, vi shvatite koliko ste zapravo uskraćeni Ko, koja bit, koji bitan element vašeg života vam je uskraćen. I da biste to mogli u potpunosti prihvatiti, vi morate sebi dati vrijeme odžalovati tu činjenicu. Jer e, dušica kaže kako prevazići sva emotivna stranja, stanja, <laughs> koji je Freudian slip, jel? A, ovaj, bol, bijes, frustrirano, ljutnju. E, e, tu mi dušica nije spomenula tugu. Ja mislim da je najbitnije tu procesuirati tugu. Vi morate odtugovati to što niste imali u životu. E, ja mislim da ja u jednom času sam spomenula mi svi tražimo bolju prošlost. Bolje prošlosti nema. Naša prošlost je ono što je i e, ono što je naš zadatak da bismo postali najbolja verzija sebe jeste da ostavimo tu prošlost iza nas a da bismo ju ostavili mi moramo proživjeti emocije koje nismo mogli preživjeti za to imam jednu jako dobru vježbu to je meni pomoglo ja sam e, uzim, i, to, i to govorim svima znači e, znači uzmite svoje stare fotografije i pogledajte znači sebe kao djecu i dajte ljubav tom djetetu. I vidjet ćete kako ćete osje se osjećati i doći će vam te neke tuge koje kao djete ste se plašili doživjeti. Zato što su te tuge toliko velike za to tako malo djete. Proživite, za to djete proživite tu tugu sada. Kao odrasli, jer, jer kao odrasli vi možete nositi tu tugu. Znači, proživite i bijes i ljutnju i, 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 i ne, ne bježite od tih emocija. Onog časa, znači, kada proživite te emocije, vi ćete se iščistiti jer to, jer to je istinska katarza. Doživjeti emocije koje ste potisnuli. Koje ste potisnuli kao djeca ne zato što, zato što je to bio vaš jedini izbor. Dijete nije sposobno proživjeti te emocije i zato ih potisne. Zato se stvori suovisno, zato se stvori kompleksni PTSD. Znači, situacija je dosta složena, ali ključ je uvijek proživite emociju koju niste proživjeli kada proživite znači, kada proživite te emocije vi ćete se očistiti i otvoriti znači, za sve druge emocije koje, koje, koje čine ovaj život predivnim jeli. kako ćete proživjeti emocije vježbama emotivne pismenosti ja mislim da postoji video znači, kako se to radi u praksi znači jednostavno svaki dan dajte si odvojite vrijeme, ne puno vremena. Vama je dosta 10-15 minuta, ali činite to svaki dan. Sjedite i gledajte, pogledajte u sebe i zapisujte šta osjećate. Zapišite. Zapisivanjem vi dajete stvarima čvrstinu. Vaše emocije su jako bitne. Dajte im na važnosti, dajte im vrijeme. Vrijeme je čudotvorno. Znači, svemu dajte vrijeme, a ovo je trenutak da, dajte, da date vrijeme sebi dajte vrijeme sebi i, i na taj način ćete postati najbolja verzija sebe a to je ono što vam ja želim hvala vam i za ovo vrijeme hvala vam što me pratite pretplatite se na moj kanal uključite obavijesti izvrtite reklame do kraja hvala vam za to ako vam treba savjet, ako imate komentar, ostavite u komentarima. Ako vam treba coaching, javite mi se na mail. A do sljedećeg razgovora ja vam želim svako dobro. Ćao!